Grad Čakovec je nositelj, a Međimurska županija je javna ustanova za zaštitu prirode Međimurska priroda, mađarski grad Letenje i nacionalni park Balaton, partneri na projektu punog naziva Obnova ekološke raznolikosti u pograničnom području Međimurske županije i županije Zala, vrijednom 1,4 milijuna eura. Od toga 85% osigurano je iz europskih izvora, dok će iz Čakovečkog gradskog proračuna na revitalizaciju Perivoa Zrinskih biti utrošeno 300 tisuća eura. U zelenoj oazi u srcu Čakovca uklonit će se dotrale i bolesne biljke te posaditi novo drveće i grmlje, obnovit će se staze, zamijeniti klupe i koševi za smeće, ali i instalirati mjerni uređaj za mjerenje vrijednosti i kvalitete zraka i tla, što uključuje postavljanje 3 displeja. Puno smo bili pričali o toj revitalizaciji, znači obnovi parka. Znamo u kakvom stanju je bio park, nije se puno ulagalo u njega. Vjerujem da će se ovim projektom djelomično i to konačno riješiti, jer taj projekat obuhvaća, znači, da se uklone ova starija stabla koja su suha i koja treba maknuti, ukloniti, a da se onda posade nova stabla i novo raslinje. Isto tako trebale bi se obnoviti, znači, urbana oprema, klupe, koševi i trebale bi se obnoviti staze u parku. Uz Perivoj Zrinskih u sklopu Eko Bridgea uredit će se i park u centru znanja na prostoru bivše vojarne u Čakovcu. Provedbom projekta tako se redefiniraju glavne pješačke staze koje tamo postoje, definiraju se nove pozicije i izgled novih pješačkih staza, provodi se analiza stanja na postojećem biljnom fondu, što obuhvaća saniranje starih i bolesnih drveća, te se sade nove vrste zelenila, različite grmolike vrste, cvijeće i ukrasne trave, znači uz postojeće sad visoka debla, kojih je 95% crnogorica, u stvari se ide sa nižim raslinjem. A prostor se i oprema urbanom opremom, a vodeći pri tome računa o sinergiji s postojećim biljnim i životinjskim svijetom. Ekosustav rijeka, Mure i Drave te prirodni resursi koji se nalaze na granici dviju država glavne su poveznice Hrvatske i Mađarske na ovom projektu, kojem je krajnji cilj procijeniti trenutnu situaciju sveobuhvatnom studijom institucija i ustanova poput parkova prirode i stručnjaka za ptice s obje strane granice, te poboljšati ekološki sustav prirodnih staništa u pograničnom području. Projekt traje do kolovoza 2022. godine.